Za privremenog djecezanskog upravitelja Gospičko-Senske biskupije izabran je dosadašnji generalni vikar monsignor Richard Pavlić, koji je jedno i župnik župu znesenja Blažene djevice Marije u Senju. Ovu odluku donio je zbor savjetnika Gospičko-Senske biskupije, koji čini pet svećenika. Budući da je preuzimanjem nadbiskupske službe u Splitu Monsignora Križića, biskupska stolica u Gospiću ostala prazna. Članovi zbora savjetnika dužni su bili sastati su u roku od osam dana od upražnjenja biskupske stolice i donijeti odluku o novom djecezanskom upravitelju, koji će upravljati Gospičko-Senskom biskupijom, dok sveta stolica ne odredi novog djecezanskog biskupa. Monsignor Richard Pavlić pozvao je ostale članove zbora savjetnika da mu pomažu u odgovornoj službi upravljanja Gospičko-Senske biskupije i mole Božju providnost da u što skorije vrijeme dodijeli pastira koji će voditi Gospičko-Sensku biskupiju. Novi djecezanski upravitelj rođen je 5. svibnja 1972. u Karlovcu, rodom je iz Rakovice kod Slunja. 1998. godine zaređen je za svečenika. Godine 2004. odlazi na studij dogmatske teologije na Papinsko svučilište Gregorijana u Rimu, na kojem 2006. godine stječe zvanje magistra teologije, a 2010. titulu doktora teologije.